nešto, kažem se, nije moglo očekivati. Međutim, rekao sam već da zbog klimatskih promjena, nažalost, u budućnosti možemo očekivati ovakve ekstremne vremenske uvjete i grad Zagreb mora se na to prilagoditi. Tako da ćemo izvući sve lekcije iz svih sustava koji nisu optimalno funkcionirali i to unaprijediti. Ugrađana, imate li podatak koliko je ozlijeđenih i u kojem su stanju? A više desetaka je ozlijeđenih, mislim da je nešto više od desetak baš hospitaliziranih. Međutim, informacije, budući da nije sve, znači desetak je bilo zato intervencije hitne pomoći, međutim, građani su i sami dolazili u bolnice, bolnice su opet bile, kao što znate, i poplavljene, opet dobar dio bolnica je u obnovi, tako da su ovo bilo doista specifični uvjeti da se dogodi ovako nevrijeme, da se uopće dođe do podataka, tako da se to sve sada raščišćava i evidentira. Međutim, na svu sreću, nije bilo novih žrtava, a ja još jednom izražavam sućut obitelji poginulih dvoje građana, ne samo Zagreba, nego i građana koji u Gorskom Kotaru žive, županije izgubio život. Imam ja jedno pitanje možda i za gospodina Jemri.